Cósmico. Ima li netko prijedlog za izmjenom ili dopunom navedenog predloženog dnevnog reda? Ako nema, dajem prijedlog na glasovanje. Tko je za? Tko je protiv? Tko je suzdržan? Konstatiram da je dnevni red jednoglasno usvojen. Prva točka dnevnog reda je izbor radnog predsjedništva. Inicijativni odbor je nakon niza održanih sastanaka pripremio prijedlog osoba za izbor radnog predsjedništva podružnice Mostar Zapad koje će voditi današnji skup. U skladu s poslovnikom predsjednik inicijativnog odbora predlaže osobe koje će sačinjavati radno predsjedništvo. Radno predsjedništvo je privremeno tijelo koje će voditi samo današnju osnivačku skupštinu podružnice Mostar Zapad. Prestat će s radom i djelovanjem nakon izbora predsjednika podružnice i izvršnog odbora. Za predsjednika radnog predsjedništva u ime inicijativnog odbora predložen sam ja, dakle Petar Obradović. Za članove radnog predsjedništva predlažemo gospođicu Željku Opančar, gospodina Drgu Panđu i gospođu Miru Ćović. Ima li drugih prijedloga za članove radnog predsjedništva? Nema, dajem prijedlog na izglasavanje. Tko je za? Tko je protiv? Tko je suzdržan? Konstatiram da smo usvojili prijedlog osoba koje čine radno predsjedništvo i osobe članove radnog predsjedništva da zauzmu svoja mjesta. Verifikacijskog povjerenstva predlažemo gospođicu Anu Ivanković. Za člana verifikacijskog povjerenstva predlažemo gospodina Darka Primovca. Ima li drugih prijedloga za predsjednika i predsjednicu člana verifikacijskog povjerenstva?
i člana. Ako nema, onda molim da se dizanjem ruku izjasnimo o predloženom izboru predsjednika i člana verifikacijskog povjerenstva. Tko je za? Tko je protiv? Tko je suzdržan? Konstatiram da smo izabrali predsjednika i člana verifikacijskog povjerenstva i molim da odmah pristupe prebrojavanju prisutnih članova te da pripreme izvješće koje će podnijeti nakon obraćanja gostiju. Za zapisničara predlažemo gospođu Miru Ćović, koja je ovdje prisutna. Za povjerovatelje zapisnika predlažemo gospodina Vladu Bošnjaka i gospodina Krunoslava Špeca. Ima li drugih prijedloga? Ako nema, dajem prijedlog na glasovanje. Tko je za? Tko je protiv? Tko je suzdržan? Konstatiram da smo usvojili prijedlog osoba koji će biti zapisničar i ovjerovatelji zapisnika. Četvrta točka dnevnog reda je obraćanje gostiju. Stoga pozivam do predsjednika Stranke pravde i povjerenja i zastupnika u parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine gospodina Željka Asića da nam se obrati. Evo, pozdravljam sve nazočne. Prije samog početka ovog skupa zamolio sam predsjednika da ovdje do tetke Kate Bilić, koji ima 91 godinu i član ove stranke je došla tu, pa molim da svi pozdravite. Kada jedna žena u 91. godini dođe na skup, onda stvarno ja sam siguran da će skup uspjeti. I da će uspjeti ova stranka, ne samo skup. Ono što ću vam reći, danas je 6,5 mjeseci od kog smo osnovali stranku na čelu sa našim predsjednikom Željkom. 13 dana nakon osnivanja stranke, sretan, nesretan broj, svi znate, desilo se uhićenje predsjednika. Borili smo se da izađe, lako je bilo se boriti kad čovjek ništa nije uradio, kad ne vidi. Izašao je, skinuli smo stigmu sa stranke, sa predsjednika i uradili smo još 10 općinske organizacije. Članili smo preko 4000 članova i ono što su sumnjali svi u 13. travnja kad smo osnivali ovu stranku, danas malo ko sumnja da neće uspjeti. Na početku su ljudi bili skeptični. Čak i naši najbliži prijatelji i suradnici. Međutim, sad više niko to ne vjeruje. Sad će nam biti jedna nova borba gdje će nas normalno politički konkurenti gledati još više da nas sa svih mogućih strana udaraju i s leđa i s bokova. Neće nikad oni sprijeti, to su takvi ljudi, vjerujte. Ono što ću vam reći, prije nego što očekivate svi govor predsjednika, ko sam ja da vam uzmam vrijeme prije predsjednika, vrlo kratko i jasno. Ušli ste u jednu stranku, vjerujem svi otvorenog srca, a i ova stranka je otvorenog srca. Ovdje će biti demokracije, ovdje će biti stranka onih ljudi koji članstvo izaberu. I to je, ja mislim, najveća vrijednost. Osim vrijednosti našeg predsjednika koji je autoritet za čitavu međunarodnu zajednicu, za sve političke subjekte. I kad se spomene njegovo ime, vjerujte, pola moćnih država ja se trese. Moćnika u državi se trese. Što se trese, to oni znaju, mi to još ne znamo, saznamo. Ono što ću vam reći, sigurno je da ova stranka će imati snage biti al pari svim strankama i HDZ-u Bosne i Hercegovine koji je za sad u Zapadnom Mostaru bez konkurencije, bilo najjača stranka, ali ja vjerujem da nešto dugo treba. To je i ovaj večerašnji skup, vrlo jasno pokazati svega toga. Da vam ne bi dalje dužio, sve vas skupa pozdravim. Zahvaljujemo do predsjedniku Stranke pravde i povjerenja, gospodinu Željku Asiću, a sada pozivam da moljamo predsjednika Federacije Bosne i Hercegovine i predsjednika Stranke pravde i povjerenja, gospodina Željka Budimira, da nam se vrati. Poštovane dame i gospodo, prije svega srdačno vas pozdravljam i zahvaljujem vam se što ste došli u ovako velikom broju i izdvojili svoje vrijeme koje manje više dragocjeno, neki kažu dragocjeno, ja znamo da svima nije dragocjeno jer ova politika dosadašnja učini od nas besposlenike i da imamo puno vremena koje baš i nije pretjerano dragocjeno.
Ali u svakom slučaju, hvala vam što ste došli u današnje vrijeme u kome se vrlo malo vjeruje politici i političarima. Kada se ovoliko ljudi okupi na jednom političkom skupu, to je već hvale vrijedno i tome se treba na neki način i zahvaliti i to poštovati. Ja bih se zahvalio ovim djevojkama ličima koji su prije početka ovoga skupa uljepšali ovo veče i moram primijetiti da je cilj svih nas koji smo ovu stranku osnovali i koji vodimo ovu stranku i koji ćemo ju voditi zajedno dalje sa vama, da svijetla obraza i sa osmijehom na licu izađemo pred ljude ovako kako su to učinili ovi mladi ljudi večeras, djevojke i mladići. A mislim da ćemo i prihvatiti ovaj jedan od savjeta koji su svojim pjesmama dali, pa počeš od mene želje i još nekih ovdje koji sjede, morat ćemo se i mi hraniti jabukama. Da bi malo kilograma izgubili. Pa evo, ja sam ovih dana zaista puno govora držao, na puno sam mjesta bio, kao što je Željko rekao, 10 podružnica je već ili općinskih organizacija osnovano, samo u protekla, evo, 3 dana, ovo je treća. Znači, u protekla 3 dana, ovo je treća općinska organizacija Stranke pravde i povjerenja koja se formira. Subotu sam bio u Bosanskom Brodu, to smo uradili tamo, veličanstven skup za Bosanski Brod i u nedjelju u Orašju, također, jako lijep skup, jako lijepi ljudi koji su se učlanili u stranku, kao i ovdje večeras. I sve to što se dešava, meni daje za pravo vjerovati upravo ovako kako je to Željko rekao, da više ne postoje uopće sumnje u to hoće li ova stranka uspjeti afirmirati se na političkoj sceni u Bosni i Hercegovini. Ja više ne sumnjam u to da je ova stranka, i već sam uvjeren, a zato imamo i dokaze, da je ova stranka već postala ozbiljan politički sub. A do nas je svih da li će ta stranka postati ozbiljna politička stranka. Ako prihvatimo metode djelovanja drugih političkih stranaka koje djeluju u Bosni i Hercegovini, utopit ćemo se u jedno sivilo i nećemo postati ozbiljnom političkom strankom. Ako budemo djelovali na jedan posve drugačiji način, prije svega odgovorno, pošteno i savjesno, i ako budemo svoje djelovanje stavljali na uvid javnosti, prije svega svom članstvu, a onda i cjelokupnost javnosti u Bosni i Hercegovini, i budemo im dozvoljavali da se kritički osvrću na naš rad, onda ćemo postati ozbiljnom političkom strankom. A nama to namjera jeste. I vjerujem da je to namjera svih vas koji ste večeras ovdje. Ja ovdje vidim i neke ljude koji nisu do sada bili na našim stranačkim skupovima i zato osjećam potrebu reći nekoliko riječi o tome što je to stranka pravde i povjerenja i zašto naziv Stranka pravde i povjerenja. I koji su ciljevi Stranke pravde i povjerenja. Pa ću krenuti evo od tog zašto se stranka zove Strankom pravde i povjerenja. Prije svega, i dobro primjećujete vi, a posebno oni koji nas napadaju i pokušavaju nam to staviti kao hipoteku, stranka nema nacionalni predstav. Samim tim se nije htjela pozicionirati kao stranka jednog naroda ili jedne skupine u Bosni i Hercegovini. Jer takvih stranaka već imamo dovoljno i unatoč tome, što ja isto tako dokazujem u svojim istupima, da objektivno nijedna od tih stranaka ne štiti interese svog naroda koji kao biva zastupa, nego djeluje i protiv svog naroda i protiv ove države, mi se nismo htjeli opredijeliti staviti nacionalnu predstavu. Ali ne zbog toga, nego zato što smatramo da je konačno došlo vrijeme da se urazumimo mi ovdje u Bosni i Hercegovini. Oni koji me dobro poznaju, znaju da imam 3 djece, da je moje najstarije dijete 27 godina i evo ga ovdje, moj sin je tu večera sa vama, ali imam i jedno dijete od 5 godina, 5,5 godina. Činjenica je da smo svi mi koji smo rođeni ovdje u Bosni i Hercegovini hendikepirani u odnosu na primjerice na one koji se rode u Sjedinjenim Američkim Državama. Zašto? Zato što u Sjedinjenim Američkim Državama nije bilo rata 150 godina. Što 150 godina ono što oni stvaraju ostaje i samo unapređuje. A kod nas u Bosni i Hercegovini ciklično svakih 30 do 50 godina dešavaju ratovi. Evo, samo u prošlom stoljeću smo imali 3 rata, znači otprilike svakih 30 godina, i u tim ratovima mi uništimo sve ono što su generacije prije nas stvarale. I onda generacija koja dolazi mora početi iz početka, pa se opet trebaju pojaviti nekakvi, ne želim nikoga vrijeđati, ali luđaci koji će nas nagovoriti da opet zaradimo i da opet uništimo sve, da nam pogine cvijet mladosti.
jer neka se ne uvrijedi niko onaj ko nije sudjelovao u ovom ratu iz opravdanih razloga. Ali cvijet svakog društva predstavljaju oni koji su spremni za svoj narod žrtvovati se. A to su oni koji su uzeli pušku u ruke i išli u rat. I u ovom hrvatskom narodu, i njih najviše cijenim u svom narodu. To su i oni u bošnjačkom narodu koji su ratovali, braneći svoj narod, pa i oni u srpskom narodu koji su uvjerili da brane svoj narod. Mi znamo da neki među njima znali su da ne brane svoj narod, nego da napadaju druge, ali su neki od njih isto bili uvjereni da se brane. I u tim takvim ratnim zbivanjima uvijek se događa da nam upravo najkvalitetniji ljudi ili poginu, ili bivaju ranjavani, oštećeni i psihički i fizički i više ne mogu doprinijeti svom društvu u onoj mjeri u kojoj bi trebali. Na današnjoj osnivačkoj skupštini podružnice Mostar Zapad stranke Pravde i povjerenja nazočilo je 182 člana od pozvanih 210 članova. Potrebna je znači nadpolovična većina koju imamo, te sukladno statutu stranke Pravde i povjerenja sve odluke donesene na skupštini su pravosnažne. Podružnice Mostar Zapad predlažemo gospodina Mirka Čužu. Ima li drugih prijedloga za predsjednika podružnice Mostar Zapad? Ako nema, molim da se dizanjem ruku izjasnite o izboru predsjednika podružnice Mostar Zapad. Tko je za? Tko je protiv? Tko je suzdržan? Konstatiram da smo za predsjednika podružnice Mostar Zapad izabrali gospodina Mirka Čužu, te koristim prigodu čestitati mu i zaželjeti mu puno uspjeha. Zdravka Panđu i gospođu Marijanu Vilenu Saobradović. Ima li drugih prijedloga za izbor do predsjednika podružnice Mostar Zapad? Ako nema, dajem prijedlog na izglasavanje. Tko je za? Tko je protiv? Tko je suzdržan? Konstatiram da smo za to predsjednike podružnice Mostar Zapad izabrali gospodina Zdravka Panđu i gospođu Marijanu Vilenica Obradović. Čestitamo to predsjednicima na izboru. Za tajnicu podružnice Mostar Zapad predlažemo gospođu Maru Krvavac. Imali netko drugi prijedlog? Ako nema, dajem prijedlog na izglasavanje. Tko je za? Tko je protiv? Tko je suzdržan? Konstatiram da smo za tajnicu podružnice Mostar Zapad stranke Pravde i povjerenja izabrali gospođu Maru Krvavac, te joj ovom prilikom čestitamo na izboru. Mirjana Panđa, Željka Opančar, Vanjin Karačić, Ante Ljubić, Sunčica Kalecija i Marko Ramljan. Ima li drugih prijedloga za izbor članova izvršnog odbora podružnice Mostar Zapad? Ako nema, dajem prijedlog na izglasavanje. Tko je za? Tko je protiv? Tko je suzdržan? Konstatiram da smo za članove izvršnog odbora podružnice Mostar Zapad, stranke Pravde i povjerenja, izabrali unaprijed spomenute osobe, pročitat ću ih još jedan put, dakle Oliver Žilić, Mirjana Panđa, Željka Opančar, Vanjin Karačić, Ante Ljubić, Slučica Kalecija i Marko Ramljak. Za člana nadzornog odbora podružnice predlažemo gospodina Dalibora Opančara. Ima li drugih prijedloga za izbor predsjednika i člana nadzornog odbora podružnice Mostar Zapad? Ako nema, dajem prijedlog na glasovanje. Tko je za? Tko je protiv? Tko je suzdržan? Konstatiram da smo za predsjednika nadzornog odbora podružnice Mostar Zapad izabrali gospodina Drku Panđu, a za člana nadzornog odbora gospodina Dalibora Opančara.
Oj, djevojko žota kroško, bila volila da si muško. Oj, djevojko žota kroško, bila volila da si muško. Bila volila da si momče, da poljubiš ti djevojče. Bila volila da momče, da poljubiš ti djevojče. Bila volila da si momče, da poljubiš ti djevojče. Mislim, vrlo, vrlo hvala. Još jednom Bog vas blagoslovi i hvala vam.